Ja uopće se ne sjećam kad sam pisao taj tekst. To je bilo jednostavno jedan trenutak inspiracije, jedan umjetnički doživljaj astralni koji se projecirao meni u moj mozak dok sam ja spavao. I ja sam to ujutro, pošto spajam se žicama na diktafon, dok spavam to se sve pretoči na traku koju kasnije moram tangati u žuto da bi se izvukla esencija koju kasnije ioniziranje molim vas, doktore, petroleju izlačim u kapljicama koje skupljam na gazu.